Sergej Čolić je jedan od uspješnijih pčelara u Bosni i Hercegovini. Seleći je pčelar i u svom pčelinjaku ima oko 200 društava koja mu zimuju na Bjelašnici. Prošle godine je oduševio domaću javnost prelijepo dizajniranim pčelinim proizvodima sa etiketom Med Čolić. Zato je i nagrađivan na brojnim sajamskim manifestacijama. Ove godine je pripremio novo hit iznenađenje, kasicu za malu raju, pčelicu Maju. Imamo sad za malu raju, pčelicu Maju, vidite, to je. Dakle, to je kasica, jel? Ne, ovo je tegla meda, znači... A može kasnije da bude i kasica? Može. Znači, ovo je jedinstveno, ovo je u našim krajevima. Jako interesantno pakovanje, znači u zemljenim čupovima koji je zaljevan voskom, znači može stajati 1000 godina ovom da ne dođe do bilo kakvog parenja, jer nema dodira sa sunčevom svjetlošću i on ostaje u svom prirodnom stanju onako kako je nastao. Dalje? Imate. Dobro, to već poznate imunoplombe koje su tako. Naši medovi su prepoznatljivi kako kod nas, tako i u drugim zemljama, jer se vodi dosta računa o dizajnu, o izgledu, da naš kupac bude zadovoljan.